чем вот тут? Я бог, тут из того радио. А? Кто е радио? Ту. А, сам ваш фирму снимал. Снимил сам ти фирму. Evo ti direktor tu. Nazvršnjima, ali i javnosti Osječko-baranjske županije. Dame i gospodo, štovani predstavnici Osječko-baranjske županije, štovani predstavnici hrvatskog naroda, posebno prognanika, predstavnici srpske etničke zajednice, mađarske, slovačke i drugih koji žive na ovom području. Štovani i cijenjeni generale Klein, privremeni upravitelj. Dopustite vi ostali da se i prije svega zahvalim
privremenom upravitelju, generalu Kleinu, neuspešno završeno, rekao bih, iako još nije potpuno završena, ali smatram da smo pri kraju, njegove misije mirne reintegracije Baranje, Istočne Slavonije, Zapadnog Srijema, ustavno-pravni poredak Hrvatske. Biće to jedna od prvih uspješnih misija Ujedinjenih naroda uopće u svijetu, zahvaljujući razboritosti generala Kleina, zahvaljujući suradnji Hrvatske vlade i vas ovdje koji ste prisutni predstavnika, prije svega predstavnika srpskog pučanstva. Razumije se, budimo svjesni toga da je Hrvatska vlada, Hrvatsko vrhovništvo, prihvatilo mirovnu zadaću, prihvatila mirnu reintegraciju, iako je bilo zahtjeva nakon svega onog što je Hrvatska pretrpjela u agresiji jugokomunističke armije, pa i u pobuni srpskog pučanstva u Hrvatskoj. Iako je bilo zahtjeva, ja vam to moram reći, vi morate biti toga svjesni, posle Bljeska, posle Oluja, da taj problem riješimo oružanim putem. Nismo išli na tim, ja sam osobno, ali uz potporu, znači, Hrvatske vlade, Hrvatskog sabora, Hrvatskog vodstva, opredijelili smo se, znači, za to da ne idemo oružjem, da idemo mirnim rješenjem, da bismo dokazali da želimo demokratsko, miroljubivo rješenje, da ne želimo da svi Srbi napuste Hrvatsku, da želimo pružiti mogućnosti svim onim Srbima koji žele prihvatiti Hrvatsku državu kao svoju domovinu, ne samo da ostanu, nego da ostanu punopravni građani Hrvatske, da sudjeluju u izgradnji svoje domovine, da u Hrvatskoj grade svoju budućnost. Mislim da smo, evo, zahvaljujući zajedničkim naporima i privremene uprave generala Kleina, Hrvatske vlade i vas, vašim srpskim predstavnicima ovdje prisutnim i drugima, da smo u tome uspjeli i da će to biti prilog hrvatske demokracije i međunarodnom sporazumijevanju, da će to biti prilog i rješavanju krize na ostalim područjima u Bosni i Hercegovini, pa i normalizaciji odnosa između Hrvatske i Srbije i njihove, odnosno Jugoslavije, koji je također započeo i u mnogome napredovao upravo u okviru i ovog nastojanja rješavanja mirne reintegracije ovog područja ustavno-pravni poredak Hrvatske. Dame i gospodo, dragi prijatelji, moj dolazak ovdje kao predsjednika Hrvatske na čelu Visoke hrvatske državne delegacije i vladine i saborske dokaz je, znači, da je hrvatsko vodstvo odlučno u provedbi, znači, mirne reintegracije. Da želimo da se demokratski ustavno-pravni poredak provede ovdje, što smo, evo, i već dokazali prihvaćanjem rezultata izbora onakvih kakvi su bili. Već ste uspostavili lokalnu, općinsku, gradsku i županijsku vlast u skladu i sa rezultatima izbora, što će reći i u skladu sa sastavom pučanstva. Budite uvjereni da ćemo mi sa svoje strane učiniti svestrane napore da što prije zalječimo rane prošlosti. Neće to biti lako. Sam povratak prognanika zahtjeva istrpljenje i rađat će i nekim sjećanjima na zla i tegobe koje su oni prognanici pretrpjeli i morali trpjeti 6 godina izvan svojih domova. I razumije se, znači, i bit će tu i, znači, objektivno teškoća u stvaranju pomirbe, u stvaranju međusobnog povjerenja, ali ja pozivam i sve hrvatske prognanike i sve vas
da u tom pogledu pronađete u sebi političke mudrosti, razboritosti i da kažem, Bože primisli da je ljudski praštati radi života, radi toga da ne bismo obnavljali zla koje smo imali pretrpjeti, radi toga da bismo stvorili što povoljnije uvjete za život i vas, sadašnjeg naraštaja, ali i naše djece i naših unuka. Da se više nikada takva zla ne ponove. A mislim da svaki razborit čovjek mora izvući zaključke. Bilo je tu i jugokomunističkih i nekih velikosrpskih imperialističkih prohtjeva na Hrvatsku, koje sada, nakon svega što smo proživjeli, više nemaju mogućnosti niti za obnovu. Što se Hrvatske tiče, mene osobno, ja sam već pred 20 godina pisao o tome da je potrebna skandinavizacija ovog područja. Što to znači? To znači međusobno priznavanje suživota i državnog i nacionalno-etničkog. I u Skandinaviji, sve do početka ovoga stoljeća, 2-3 stoljeća su se međusobno borili, krvili, ko će vladati, Švedska, Danska, Norveška, Finska, kad su došli do spoznaje da ne mogu jedan drugoga trajno porobiti, tada je uspostavljena demokracija u pojedinoj državi, međusobno priznanje i etničke zajednice drugih naroda žive od Finske, Švedske, Danske, Norveške u drugim zemljama na jedan miran, kulturan način itd. To je bila moja ideja već pred desetljeća i evo nastoja sam i evo doveli smo do toga danas i ovim boravkom ovdje i sa svime onim što smo postigli u mirnoj integraciji, ali dajte i da je što prije završimo. Ako smo kazali za hrvatski narod u cjelini, to ponavljam sada i za vas. I za Hrvate ovdje, ali i za Srbe ovdje. I vaša sudbina je u vašim rukama. Hoćete li se, znači, djelotvorno uključiti u izgradnju, znači, svoga života ovdje u Baranji ili sada ne govorimo o ovim preostalim drugim područjima. Mi vam pružamo ustavne i zakonske uvjete. Zato hrvatska vlast u cjelini će ustrajati na tome i uklanjati sve ekstreme. Razumije se, ekstrema ima u čitavom svijetu. Od Europe do Amerike. Prema tome, za pojedinačne ekscese sama vlast ne može biti odgovorna. Ali svi mi zajedno, i vlast i pučanstvo, može biti odgovorno i mora biti odgovorno i može i mora ukloniti ekstremne elemente koji bi pokušali mutiti iz svoje nerazboritosti, svoje ludosti ili iz ne znam kakvih svojih osobnih prohtjeva, odnose koji bi remetili, znači, ono što želimo ostvariti. Prema tome, na nama je, na hrvatskoj vlasti, ali i na vama, da spriječite takve ekstremiste koji evo čak i u ovim uvjetima nakon izbora, nakon što ste proveli izbore, što ste uspostavili općinske, gradske i županijsku vlast, da vrše diverzantske akcije, pa ruše most i tako dalje. To znači, to je stvar svi u nas, svi u vas, da onemogućimo. Hrvatska će težiti i pod svaku cijenu ostvariti normalno funkcioniranje pravnog poretka. Budite uvjereni da ćemo dosljedno primijeniti zakon o amnestiji. Nikakvih spiskova o ratnim zločincima, onima kojima treba suditi i tako dalje, više neće biti. Pred sud će doći samo oni koji su zaista okrvarili svoje ruke kao ratni zločinci. A takvi vjerojatno više i nije na ovome području, jer ili su napustili i moraju napustiti ovo područje. Prema tome, i
budući da je bilo čak i prošlih tjedana nekih presuda u Hrvatskoj, budite uvjereni da to nije bila stvar politike, nego li je to stvar sudstva koje je vodilo istragu i donosilo odluke još iz vremena rata. Prema tome, ovih dana mi ćemo razmotriti čak i taj problem na vrhu hrvatskog državnog vodstva, ali ja vas uvjeravam da ćemo dosljedno provesti zakon o amnestiji. Nije nam do toga da obnavljanjem bilo kakvih procesa ili naknadnim optuživanjem otvaramo stare rane. Želimo što prije stvoriti uvjete za normalan suživot svih građana Hrvatske koji priznaju Hrvatsku, koji žele živjeti u njoj. Budućnost počinje sada. Riječi su kojima je prijelazni upravitelj Jacques-Paul Klein okarakterizirao današnji posjet hrvatskoga predsjednika dr. Franje Tuđmana Belom Manastiru. Prvi puta od uspostave Hrvatske države, nakon više od 6 godina, danas je nešto poslije 10 sati predsjednik Republike stigao u Beli Manastir u pratnji visoke državne delegacije u čijem su sastavu između ostalih bili i potpredsjednici Sabora Vladimir Šeks i Jadranka Kosor, potpredsjednica Vlade dr. Ljerka Mintas Hodak, ministar unutarnjih poslova Ivan Penić, ministar obnove i razvitka dr. Jure Radić, zamjenica predstojnika Ureda predsjednika Vesna Škare Ožbolt i savjetnik predsjednika za unutarnju politiku dr. Ivić Pašalić. Predsjednika Tuđmana u Belom Manastiru su dočekali Branimir Glavaš, župan Osječko-baranjski, Veljko Bertić, gradonačelnik Belog Manastira, Dubravko Jezerčić, načelnik policijske uprave Osječko-baranjske, general Klein te počasne postrojbe UN-a postrojene u predsjednikovu čast. Potom se hrvatski predsjednik uputio u središte Belog Manastira gdje se okupilo nekoliko stotina građana. Pojedina pitanja značajna za uspješno okončanje mirovnog procesa te gospodarska i druga problematika bile su teme razgovora hrvatskog predsjednika i užeg kruga njegovih suradnika s predstavnicima Državnog povjerenstva Republike Hrvatske za uspostavu hrvatskog ustavno-pravnog poretka u Hrvatskome Podunavlju i predstavnicima lokalne uprave i samouprave Županije Osječko-baranjske i grada Belog Manastira te predsjednikom i članovima Samostalne demokratske srpske stranke i Zajedničkog vijeća općina. Nakon završetka sastanka hrvatskog su predsjednika burnim pljeskom pozdravili predstavnici Skupštine Županije Osječko-baranjske i grada Belog Manastira te gradonačelnik Belog Manastira i načelnici općina Županije. Nakon intoniranja hrvatske himne, predsjednika je Tuđmana i nazočne pozdravio prijelazni upravitelj Klein, istaknuvši kako je iznimno ponosan jer je nazočan dolasku hrvatskog predsjednika u Baranju na poziv građana. I am proud to be here today when the president of the Republic of Croatia. Budućnost počinje sada dolaskom hrvatskog predsjednika u Baranju. Budućnost počinje u ovome trenutku kada lokalno stanovništvo Podunavlja od svoga predsjednika očekuje poruku pomirenja. Prošlost ne možemo promijeniti, ali možemo oprostiti. Vjerujem da će ovo područje postati prostor suradnje, jer stanovništvo je područja pod međunarodnim nadzorom izlaskom na demokratske izbore 13. travnja pokazalo da žele biti građani Republike Hrvatske. Iznimno sam zadovoljan jer su u proteklih 30 dana konstituirana tijela lokalne samouprave. Dokaz je to konstruktivne suradnje i dogovora Hrvatske demokratske zajednice i SDSS-a koji držim povijesnim činom, ali sve to valja nastaviti na terenu gradeći domove i život te omogućujući povratak svim ljudima u svoje domove. Vjerujem da će tako i biti i u buduće te da će na ovom području funkcionirati multietničko društvo. 2. lipnja povijesni je dan Osječko-baranjske županije, ocijenio je Branimir Glavaš, zahvalivši međunarodnoj zajednici i generalu Kleinu, jer povjerenje građana Republike Hrvatske nije bilo uzaludno. Posebice je zahvalio predsjedniku Tuđmanu. Hvala vam za sve ono što ste činili tijekom svog života za hrvatski narod i domovinu. A naročito vam hvala na svemu što ste učinili unazad 7 godina stvorivši i očuvavši hrvatsku državu. Hvala vam i za nepokolebljivu vjeru koju ste imali u hrvatski narod i sve hrvatske građane. Sada, u završnom činu mirne reintegracije, mirnog vraćanja silom istrgnute Baranjske ravnice, matici domovini, valja glasno reći
imali ste državničke mudrosti i snage pružiti šansu miru. Hrvatskim pružanjem šanse miru inicirali ste, pomogli i postigli da zabludu zamijeni istina, da očaj zamijeni nada, da sumnju zamijeni vjera, kao i da mržnju zamijeni tolerancija. Zbog svih patnji i stradanja, svih ljudi koje su iza nas u trenutku kad su stvorene pretpostavke cjelovitosti Republike Hrvatske, a time i Osječko-baranjske županije, današnji dan, 2. lipnja, dan za pamćenje i povijest, vrijedan je proglasiti danom Osječko-baranjske županije. Ovaj dan čekali smo više od 4 godine nakon konstituiranja prve županijske skupštine proljeća 1993. smatrajući neumjesnim utvrđivati dan županije sve dok županija ne postane slobodna i cjelovita. Danas, nakon što su konstituirana sva lokalna predstavnička tijela, po prvi put po Hrvatskom ustavu i hrvatskim zakonima, uz nazočnost prvog predsjednika i vrhovnika Oružanih snaga Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, neka mi bude dozvoljeno najaviti svoj prijedlog Županijskoj skupštini dan 2. lipanj za dan Osječko-baranjske županije. Neka to bude dan kojeg ćemo se sjećati i dan na koji ćemo se sjećati svih onih koji su sebe ugradili u temelje hrvatske državnosti. Neka to bude dan koji će podsjećati i pripadnike srpske etničke zajednice u našoj županiji na novi početak njihova života u samostalnoj demokratskoj Republici Hrvatskoj kao domovini i državi svih njenih građana. Neka to bude dan od kojeg počinje obnova i izgradnja te svekoliki gospodarski prosperitet Osječko-baranjske županije. Gospodine predsjedniče, bili ste stijeg naših pobjeda. U predstojećem predsjedničkom mandatu budite stalni poticaj naših obnova. U ime grada Belog Manastira predsjedniku Tuđmanu, visokom državnom izaslanstvu i okupljenim vijećnicima obratio se i u subotu izabrani gradonačelnik Veljko Bertić, rekavši da je učinjen prvi korak, ali da će trebati mnogo truda, rada i praštanja, svega što doprinosi međusobnom jačanju povjerenja. Naše gradsko vijeće, u kome samostalna demokratska srpska stranka ima većinu, pokušat će zajedno sa kolegama vijećnicima iz HDZ-a u okviru svojih nadležnosti i mogućnosti rješavati životne probleme naših građana. Ohrabrite nas u tom našem radu. Predsjednik gradskog vijeća Belog Manastira Ivica Buconjić izrazio je želju da se svi prognani Baranjci uskoro vrate svojim domovima, jer su zato imali 6 godina vjere i nade. Vijećnik Skupštine Osječko-baranjske županije i potpredsjednik SDSS-a Vaso Žigić, obraćajući se, naglasio je da je za zajednički život neophodan razvoj gospodarstva, zapošljavanje, primjena zakona o oprostu, cjelovita kulturna i prosvjetna autonomija, jednak tretman svih ljudi i dvosmjeran povratak prognanih uz pravednu naknadu za one koji ne žele živjeti u Republici Hrvatskoj. Ministar obnove i razvitka dr. Jure Radić rekao je da su iza nas rat i stradanja, da živimo vrijeme obnove i povratka kada se svaki čovjek treba naći u svome domu. Pozdravljajući nazočne, predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman uputio riječi zahvalnosti prijelaznom upravitelju generalu Kleinu za sve što je učinio da bi se mirna reintegracija Hrvatskog Podunavlja u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske uspješno privela kraju, iskazavši uvjerenje da će to u svijetu biti zabilježeno kao uspješno završena misija UN-a. Iako je bilo zahtjeva nakon svega onog što je Hrvatska pretrpjela u agresije jugokomunističke armije, pa i u pobuni srpskog pučanstva u Hrvatskoj. Iako je bilo zahtjeva, ja vam to moram reći, vi morate biti toga svjesni, poslije Bljeska, poslije Oluja, da taj problem riješimo oružanim putem. Nismo išli na tim, ja sam osobno, ali uz potporu, znači, Hrvatske vlade, Hrvatskog sabora, Hrvatskog vodstva, opredijelili smo se, znači, za to da ne idemo oružjem, da idemo mirnim rješenjem, da bismo dokazali da želimo demokratsko, miroljubivo rješenje, da ne želimo da svi Srbi napuste Hrvatsku, da želimo pružiti mogućnosti svim onim Srbima koji žele prihvatiti Hrvatsku državu kao svoju domovinu, ne samo da ostanu,
nego da ostanu punopravni građani Hrvatske, da sudjeluju u izgradnji svoje domovine, da u Hrvatskoj grade svoju budućnost. Mislim da smo, evo, zahvaljujući zajedničkim naporima i privremene uprave generala Kleina, hrvatske vlade i vas, vašim predstavnicima, srpskim predstavnicima ovdje prisutnim i drugima, da smo u tome uspjeli i da će to biti prilog hrvatske demokracije i međunarodnom sporazumijevanju, da će to biti prilog i rješavanju krize na ostalim područjima u Bosni i Hercegovini, pa i normalizaciji odnosa između Hrvatske i Srbije i njihove, odnosno Jugoslavije, koji je također započeo i u mnogome napredovao upravo u okviru i ovog nastojanja rješavanja mirne reintegracije ovog područja ustavnopravni poredak Hrvatske. Govoreći o povratku prognanika, dr. je Tuđman naglasio kako neće biti lako zacijeliti rane prošlosti nakon 6 godina provedenih izvan domova, te da će zasigurno biti teškoća u stvaranju povjerenja. Naglasio je kako se osobno još prije 20 godina zalagao za skandinavizaciju, što za svako područje znači suživot kako državni, tako i nacionalno-etnički, te da je njegov dolazak u Baranju i Beli Manastir upravo dokaz tomu. Ja pozivam i sve hrvatske prognanike i sve vas da u tom pogledu pronađete u sebi političke mudrosti, razboritosti i da kažem Bože primisli da je ljudski praštati radi života, radi toga da ne bismo obnavljali zla koje smo imali pretrpjeti, radi toga da bismo stvorili što povoljnije uvjete za život i vas, sadašnjeg naraštaja, ali i naše djece i naših unuka. Da se više nikada takva zla ne ponove. I vaša sudbina je u vašim rukama. Hoćete li se, znači, djelotvorno uključiti u izgradnju, znači, svoga života ovdje u Baranji ili sada ne govorimo o ovim preostalim drugim područjima. Mi vam pružamo ustavne i zakonske uvjete. Zato hrvatska vlast u cjelini će ustrajati na tome i uklanjati sve ekstreme. Razumije se, ekstrema ima u čitavom svijetu. Od Europe do Amerike. Prema tome, za pojedinačne ekscese sama vlast ne može biti odgovorna. Ali svi mi zajedno, i vlast i pučanstvo, može biti odgovorno i mora biti odgovorno i može i mora ukloniti ekstremne elemente koji bi pokušali mutiti iz svoje nerazboritosti, svoje ludosti ili iz ne znam kakvih svojih osobnih prohtjeva, odnose koji bi remetili, znači, ono što želimo ostvariti. Prema tome, na nama je, na hrvatskoj vlasti, ali i na vama, da spriječite takve ekstremiste koji, evo, čak i u ovim uvjetima, nakon izbora, nakon što ste proveli izbore, što ste uspostavili općinske, gradske i županijsku vlast, da vrše diverzantske akcije, pa ruše most i tako dalje. To znači, to je stvar svi u nas, svi u vas, da onemogućimo. Hrvatska će težiti i pod svaku cijenu ostvariti normalno funkcioniranje pravnog poretka. Budite uvjereni da ćemo dosljedno primijeniti zakon o amnestiji. Nikakvih spiskova o ratnim zločincima, onima kojima treba suditi i tako dalje, više neće biti. Pred sud će doći samo oni koji su zaista okrvarili svoje ruke kao ratni zločinci. A takvi vjerojatno više i nije na ovome području, jer ili su napustili i moraju napustiti. Govoreći o gospodarstvu na području Baranje, predsjednik Tuđman rekao je da će doskora i tu uslijediti pretvorba i privatizacija, težak prijelaz iz socijalističkog sustava na tržišno gospodarstvo.
Naglasivši da je Baranja jedno od najbogatijih područja, predsjednik je rekao da je Hrvatskoj u interesu čovjek, proizvodnja i zapošljavanje, apelirajući da se svo stanovništvo aktivno uključi u rješavanje bitnih problema. Time što smo pregrmjeli, što smo proživjeli, stvorili smo ujedno uvjete za novi život. A taj novi život, evo, u našim je rukama i ovaj naš posjet danas, Bijelom manastiru, Baranji, dokaz je upravo toga da smo na tom putu puno ostvarili, da smo pred završetkom privremene uprave, da smo uspostavom vlasti u skladu, kao što rekao, rezultata izbora i sastava pučanstva, stvorili pretpostavke da dovršimo to prijelazno razdoblje i da se posvetimo zajedničkom životu, da se posvetimo izgradnji ne samo onog što je razrušeno, nego li izgradnji bolje života na sreću svih ljudi i u interesu mira na ovom području. Jer sasvim je sigurno, kao što već spomenuo, da će dovršetak mirnog rješenja uključenja područja Osječko-baranjske županije i Srijemsko-vukovarsko na miran način ustavnopravni poredak demokratske Hrvatske poslužiti i kao primjer za rješavanje krize u susjednoj Bosni i isto tako stvoriti pretpostavke za normalni život, dobrosusjedski život između Hrvatske i susjedne Srbije i njihove Jugoslavije. Hvala vam na dobrodošlici i želim vam puno uspjeha evo u rješavanju zajedničkog suživota. Živjeti!